Pelješca stiže slatki san. Sve što smo mi utkali u ono što vidimo. Koji uz pravu pomoć. Gledajte da ste uvjerili cijeli naš tim. Možda može biti dosanjan. 11.000 komada. Jer budućnost je u našim zajedničkim rukama. I mi vjerujemo u vas. Onda ja moram vjerovati u sebe. Startaj Hrvatska u nedjelju u 16 sati na Novoj TV.